beogradskog Partizana odnijela je oba boda, ali ne uvjerivši malobrojno osječko gledalište da ima snagu evropskih dometa. Tek za nijansu bili su Beograđani bolji od anemičnih i začuđujuće nemotiviranih igrača Osijeka. Ako je prvoligaški opstanak osnovni cilj igrača bijelo-plavih, a tako je godinama, onda je to već zabrinjavajuća činjenica. I za igrače pojedinačno, ali i klub u cjelini. Na samom početku današnje utakmice, dok je bilo svježine, domaćini su imali inicijativu. A zašto ne i više od toga, krivac je vratar Partizana Omerović, ali i Duspara, već u drugoj minuti. U 12. minuti niti Radojević nije uspješan. U 14. Branić Spasić je bio u prilici. Partizan je igrao nešto zatvorenije, ali s brzim prebacivanjem lopte špici igračima, danas su to bili Đurovski i Milojević, ispred koga je u 25. minuti spašavao Žitnjak. Slično i 7 minuta kasnije, akcija Stevanovića. U 38. minuti Steinbrückner je za malo neprecizan, a na kraju prvog dijela uspio je spriječiti dobar pokušaj za igru raspoloženog Đurovskog. Prvi dio bez odluke. U 62. minuti Lepinjica je prodoran, ali i nedovoljno brz. Sredinom drugog poluvremena osjetan pad u igri domaćina. Igrači sredine terena rano su izgubili dah. U 66. minuti dobro ubacivanje iz kuta Stevanovića realizira prisebni Milojević. 0:1. U 70. minuti Končalović je zaustavljen u prodoru, dali i bez prekršaja. Odmah zatim još jednom je Žitnjak uspješniji od Stevanovića. U 80. minuti Steinbrückner je morao i bolje. A zatim još dvije akcije u kojima se istakao vratar Žitnjak. U 83. minuti spretniji od Đurovskog. U 85. zaustavlja udarac Mijatovića. U momčadi bijeloplavih samo Žitnjak i vrijedni Milenko Miličević iznad prosjeka, a Partizan danas s novim trenerom Bjekovićem samo za jedan pogodak iznad Osijeka.